Ne može, znamo da je ovaj Jozinović još je pod ovaj tretmanom liječničkim i da Stojanović ima 3 žuta kartona, da oni neće biti spremni za utakmicu. Svi ostali su spremni i ovaj i nas da će pružiti svoj maksimum ko bude igrao da ostvarimo ovu pobjedu. Šajo je vrlo blizu da igra. Mislim, ovu smo utakmicu sačuvali više radi preventive da se ne bi šta dogodilo jer znamo da u ovom mjesecu imamo znači 6 utakmica prvenstva i 2 kupa, da tu imamo jedan veliki broj utakmica i šteta bi ga bilo izgubiti radi jedne utakmice. Nadam se da će biti spreman imam za utakmicu. Mislim da ova momčad ima svoj karakter, da dobro trenira, dobro radi, ja ću se stalno ponavljati, mislim da je to bit svega, da smo dobro radili, dobro se pripremali kroz sve ove utakmice, da je bilo padova oscilacija, bilo je, to treba priznat. Međutim, nadam se da će momci po jučerašnjem raspoloženju, već koje je stvarno vam reći i dobro, dati sve od sebe da obilježimo i ovu pobjedu protiv Sadra koja bi nam, vam reći, trasirala jedan miran put u ovu samu završnicu koja nudi veliki broj utakmica. Mi smo i dobili Zadar tamo 4-2, međutim treba biti realan i priznati da smo mogli mi zabiti još par golova i da je Zadar mogao zabiti. Ja sam gledao utakmicu sa Rijekom gdje je Zadar falio dosta šansi, primili su i puno golova, to je činjenica, znači ekipa koja je uvijek spremna ponuditi golove, ali i primati golove. Mislim, i oni su sada se okrenuli više mladosti, pitanje kojim će sastav istrčati protiv nas, ali u svom slučaju nije ekipa za pacijenti, mi ne želimo u nikojem trenutku pacijenti na bilo kojoj razini. Ekipa koja je Hajduku dosta puta zadala ovdje teške udare i u Splitu i u Zadru, tako da mislim da ćemo maksimalno odraditi utakmicu, s tim da imamo još, kažem, hendikep jer smo imali samo 2 dana slobodno poslije utakmice teške protiv Splita gdje su igrači stvarno dali svoj maksimum, ali nadam se, kažem, dobro igri, dobrom rezultatu. Nogomet ne bi bio interesantan da uvijek pobjeđuju samo najbolji, gdje su Dinamo ovaj put jednostavno nije imao dovoljno snage da pobjede Zadra, a momci su se borili, trudili, napravili veliki podvig. Činjenica da su izbacili najjačeg kandidata za osvajanje kupa, na tome i čestitamo, a mi svi drugi koji smo ostali što tiče kupa, mislim da možemo ravnopravno računati na prolaze dalje i put ka finalu i osvajanju kupa. Mi smo jučer imali jedan lagani trening, danas ćemo imati trening pred utakmicu, vidjet ćemo kako su igrači raspoloženi. Kažem, jučer sam naišao stvarno na jedno dobro raspoloženje, na dobar feeling unutar same ekipe i mislim da će svi koji budu počeli utakmicu dati svoj maksimum. I ja ga čekam, moram reći, mislim da više mi je to teško, mi ga više i pravdati, govori koliko mi je drag, koliko ga obožavam, a opet, kažem, svemu tome moram gledati Hajduka i ove igrače, i Maglicu, i Vukušića, i Vukovića, prije Vukušića dok je bio i on, tako da momak je stvarno na jednoj lošoj poziciji stiče mjesta u timu. Svi ga čekamo i ja isto. I nadam se da će što prije dobiti svoju šansu i potvrditi ono što svi od njega očekujemo, da će biti u budućnosti, kažem, ono što je najvažnije, ipak trebamo voditi računa da ima 17 godina, nije ga lako ubaciti u utakmicama u kojima on treba nama riješiti sudbinu i donijeti nam bodove. Budemo li stavljali taj teret često pred njega, hoće to u sve u krivom smjeru, nije lako, opet kažem, na one pozicije koje bi igrao, trebao bi igrati u polu špicu, najvjerojatnije, da nam tu ta 3 igrača budu Milić, Radošević i Kiš i da oni treba iznijeti taj teret. Obožavam ga, volim ga i nadam se da će što prije dobiti šansu. Mislim, to je najkraće i najljepše rečeno.